Dobar vam dan, poštovani gledatelji. 23. kolovoza 1991. godine okupirana je Baranja. A ovaj tužni događaj smatraju u zajednici povratnika Hrvatske nedopustivo, pomalo pa u zaborav. Današnju obljetnicu stoga obilježavaju kao dan sjećanja na egzodus nesrpskog stanovništva iz Baranje, te su tom prigodom položili vijence kod spomen obilježja na Biljskoj cesti, a organiziran je i okrugli stol na temu kada je započeo Domovinski rat. 3. srpnja 1991. godine ulaskom tenkova i oklopnih transportera JNA u Baranju za mnoge Barance započeo Domovinski rat. Uslijedilo je mjesec i pol dana maltretiranja, progona i ratnih zločina kada je pod upravom UNPROFOR-a ubijeno više od 200 hrvatskih civila. Iako su neki branitelji pružali otpor sve do 3. rujna, smatra se kako je potpuna okupacija Baranje završila 23. kolovoza. 31 godinu kasnije ovaj događaj polako se zaboravlja, upozoravaju u zajednici povratnika Hrvatske. Naravno, kako je sada vrijeme prošlo, sve se to nekako polako stavlja u potepih, u zaborav. To je bilo davno i tako dalje. Ali ja moram podsjetiti da mi danas slavimo nekakav ustanak 27. srpnja u Srbu, koji je, kažu, bio 41. godine, pa onda slavimo dan antifašističke borbe, koja je isto tako bila prije 80. godina, a trebali bi zaboraviti ovo što je bilo prije 31. godinu. Dakle, mi dok funkcioniramo kao zajednica povratnika, nećemo to dopustiti. Načelnik općine Bilje Željko Cicka je podsjetio je na stradanja stanovnika ove općine u razdoblju od 3. srpnja do 28. kolovoza 1991. Dodao je kako se što je veći vremenski odmak od tog vremena sve više nastoji minorizirati sve ono što se dogodilo. Ustvrdio je kako srpske vlasti sve više pokušavaju Hrvatskoj nametnuti osjećaj krivnje, ali i prebaciti taj teret na nas, što se ne smije dopustiti. Tako da ovo su dani kada definitivno moramo pokazati da smo tu, da nismo zaboravili, zaboraviti ne smijemo, a ne samo zbog nas, nego zaista zbog naraštaja koji dolaze, jer čini mi se kako vrijeme ide dalje, da Domovinski rat i ove naše žrtve koje su bile, koje su položene za Republiku Hrvatsku, sve se manje vodi računa o njima i sve su manje bitne. Na nama je koji smo bili aktivni sudionici tog događanja, da to ne dozvolimo, da ne dopustimo, evo, kao što je već rečeno, da nastavimo da svi oni koji za nas dođu, koji budu legitimno izabrani na ove naše dužnosti, nastave s ovom tradicijom i da nastave s obilježavanjem, jer ovo se ne smije zaboraviti. A kako bi se povijesne činjenice spasilo od prirodnog ili namjernog, što više zlonamjernog zaborava, u Bilju organizirani okrugli stol na temu kada je započeo Domovinski rat. Naime, na ovo iznimno važno pitanje nikada nije službeno ponuđen zadovoljavajući odgovor, smatraju u zajednici povratnika. Za 50 godina nešto što nema početak ni kraj smatra će se da se nije ni dogodilo. Svi ratovi u povijesti imaju svoj tijek, kad je počeo, kad je završio, koliko je trajao i tako dalje. Domovinski rat to nema. Zbog čega nema? Zato je ta tema zanimljiva. Recimo, konkretno moje razmišljanje je da je Domovinski rat počeo 90. godine balvan revolucijom i napadom na taj način, napadom na hrvatske teritorije. To se poslije dogodilo poslije na Banovini, prvi ranjeni redarstvenik tamo i tako, razumijete. To je početak rata. U okviru obilježavanja dana sjećanja na egzodus nesrpskog stanovništva iz Baranje tiskana je posebna brošura pod nazivom Kultura sjećanja, okupacija Baranje 1991. Govori o životu Baranji prije okupacije, velikosrpskoj agresiji i počinjenim zločinima nad nesrpskim stanovništvom, okupaciji, ali i životu nakon mirne reintegracije. Koronavirus je i dalje prisutan. U zadnja 24 sata u Osječko-baranjskoj županiji umrle su tri osobe iz Đakova, Marijanaca i Viljeva u dobi od 57, 66 i 86 godina. Pozitivna su 53 nalaza od 242 obrađena uzorka, a hospitalizirana 32 pacijenta, od kojih je jedan u respiracijskom centru. A sada odlazimo do općine Bizovac. Odvodnja, ceste i nogostupi, nova rasvjeta. Neki su od višemilijunskih projekata koji se ovdje provode. Važno je ulagati, ali i štedjeti, a kako cijene rastu i ovdje naime razmišljaju o uštedama. Novopostavljena LED rasvjetna tijela u naseljima trebala bi barem malo smanjiti proračunska izdvajanja za električnu energiju.
Radovi na obnovi bizovačkog najvrijednijeg kulturno-povijesnog spomenika graditeljske baštine Kurije Norman napreduju planiranom dinamikom. To nije jedino aktivno gradilište. Prema riječima načelnika Srećka Vukovića, trenutačno najvažniji projekt u općini je izgradnja odvodnje u Bizovcu i Samatovcima. Sada nam je u planu izrada projektno-tehničke dokumentacije za Cret, za Novake, za Habjenovce i za Brođance. To su vrijednosti negdje velike oko 500.000 kuna. Morat ćemo zatražiti sredstva najvjerojatnije od Hrvatskih voda. Prometna povezanost je također bitna. Veliku ulogu u tome ima cesta od Normanaca do Josipovca. O njoj govorimo kao jednom važnom projektu. Nas je sve više i bliže povezala i sa gradom Osijekom i sa drugim prometnicama. To je projekt koji smo evo dobili, slobodno ću reći, na poklon od Hrvatskih cesta. Cesta je gotovo puštena u promet, iako se čeka vrlo brzo i tehnički pregled. Ono što je nama važno u Bizovcu, a to je da se na prostoru nekadašnje benzinske pumpe izgradi jedno lijepo, moderno, novo parkiralište, jer smo mi ovdje u mjestu svjedoci da je parkinga sve manje, automobila sve više. Od projekata Vuković ističe i kako je u Habjanovcima u Kolodvorskoj ulici postavljena nova LED javna rasvjeta, kao i u Brođancima. Ondje je preostalo još riješiti Brkićevu ulicu, pa će cijelo naselje biti pokriveno, a što je u planu za nagodinu. Što će nam puno značiti, će najvjerojatnije i biti nekih ušteda. Naši računi su veliki za javnu rasvjetu. U svih 8 naselja to nisu mala financijska sredstva koja izlaze iz našeg proračuna. Meni je to posebno drago zato što evo i naša mala naselja dobivaju velike i značajne projekte. Moramo spomenuti da je svaki taj projekt u visini od 3 miliona kuna. Općina, naglašava Vuković, brine o ravnomjernom razvoju svih naselja. Važan im je i društveni život, a predstojećeg vikenda zabavnih aktivnosti neće nedostajati. Pred nama je 48. olimpijada starih sportova. Vrhunac programa je u nedjelju, a sve počinje već u 6 ujutro budnicom, brođanačkim sokacima, slijedi mimohod te natjecanja za sve uzraste. Ostajemo u Bizovcu. Ugodno s korisnim svakoga utorka tijekom srpnja i kolovoza spajaju vukovarski umirovljenici koji organizirano dolaze u Bizovačke toplice. Do sada ih je ove godine više od 1500 iskoristilo pogodnost koju im pruža gradska uprava, a gradonačelniku su poručili kako bi voljeli na ovaj način to raditi i narednih godina. Srdačan doček priredili su vukovarski umirovljenici svom gradonačelniku u Bizovačkim toplicama. Kako i ne bi, kada grad već 7 godina organizira izlete u toplice svakog utorka u srpnju i kolovozu. Ta se pogodnost rado koristi. Svake godine dolazimo ovdje, super nam je. Većinom ovdje provodimo, ovo je baš prekrasna masaža. Lijepo nam je. Ove godine 1500 vukovarskih umirovljenika spas od vrućina potražilo je ovdje. Umirovljenici participiraju sa jednim manjim iznosom, čini mi se 10 kuna. Sve ostalo zapravo pokriva grad Vukovar. 4 autobusa svakog utorka, 200 umirovljenika i evo jedna predivna priča, osmjesi na licima, aktivan život naših stanovnika, treće životne dobi. Uživa se, ljudi dobijaju boju, a puno njih nemaju mogućnosti da to sebi osigura, jer to je nama grad omogućio. No nije sve u dobivanju boje. Na raspolaganju su im dva termalna bazena. To je ljekovita voda koja vrlo pozitivno djeluje na cjelokupni lokomotorni sustav. Nešto što je gostima treće životne dobi vrlo korisno, tako da možemo reći da dolaskom kod nas oni spajaju ugodno sa korisnim. U Bizovačkim toplicama zadovoljni su tekućom sezonom. Do sada su imali oko 110.000 kupača, što je bolje nego prethodne 2 godine, a vrlo blizu rekordne 2019. Okupljao je mlade i stare, izgradio je pastoralni centar, a zaslužan je i za obnovu crkve, žive jaslice i cjelodnevna klanjanja. Njegove propovjedi nadahnule su mnoge vjernike s kojima je dijelio sretne i tužne trenutke. Velečasni Ivan Jurić svećenički put nastavlja u Osječkoj Retvali u župi Uzvišenja Svetog križa, a njegovi donjograđani pripremili su mu oproštajnu zabavu za pamćenje, kojom su zaokružili skoro 2 desetljeća dugo prijateljstvo. Uz
baklje, pljesak i slavonske pjesme, župljani župe preslavnog imena Marijina iskazali su zahvalnost svom omiljenom svećeniku. Velečasni Ivan Jurić 18 godina proveo je u službi u Osječkom Donjem gradu, a sada svoj put nastavlja u Retfali. Pamtit ćemo ga, cijeli naš život je obilježio od rođenja djece pa do svih sakramenata i po izuzetnoj dobroti, predanosti i radu sa svojom zajednicom župom. Jeste tužni, nedostajat će vam? Pa da. Ali kako je i rečeno, otvaraju se neka nova vrata, mi uvijek možemo s njim ostati u kontaktu. Po njegovoj sposobnosti da iskaže misli koje osvajaju ljudi, on ostavlja dubok, što se vidi iz ovoga, jedan dubok utisak na ljude. I zato je to takav odaziv i zato je dobio takav aplauz. Župnik Jurić zaslužan je za žive jaslice, obnovu crkve, cjelodnevno klanjanje u crkvi Gospe Snježne i izgradnju pastoralnog centra, a posebno će ostati upamćen po svojim nadahnjujućim propovjedima koje su u životima vjernika ostavile poseban trag. Jer izvanredno raste vaša vjera i množi se ljubav svakoga od vas prema drugima, tako da se mi sami po crkvama Božim vama ponosimo zbog vaše postojanosti i vjere u svim progonstvima i nevoljama koje podnosite. One su najava pravednog suda Božjega, da ćete se naći dostojni kraljevstva Božjega za koje i trpite. Neka vas Bog učini dostojnima poziva i snažno dovede do punine svako vaše nastojanje oko dobra i dijelo vaše vjere, da se proslavi ime Gospodina našega Isusa u vama. Nadao sam se da ću ovdje dočekati mirovinu i umrijeti. Nisam bio spreman otići iz ovakve sredine, kazao je prečasni Ivan Jurić, koji je imenovan novim župnikom župe uzvišenja Svetog križa u Retfali. Koliko god čovjek htio držati se onako po strani, nije bilo moguće zato što su mi ti ljudi prirasli srcu, a vidim i ja njima. Zahvalan sam im, nisam se nadao da ćemo imati ovakvu misu kao da je božićna misa ili da je polnočka, gdje sam osjetio jednu zahvalnost ovih ljudi s kojima sam zaista i prijateljski i svećenički proživio 18 godina. Rekao bi i u žalosti i u radosti. Oproštajna zabava posebno ga je dirnula. Ja sam htio da to bude jednostavno, ali oni su to podigli na vrlo jedan visoki rang, pa vidim da je i to pun pogodak, da su ljudi isto radosni i druže se. A uvijek mi je nekako bio cilj okupljati ljude i družiti se na jednoj ovako pozitivnoj razini. Pa to ste i uspjeli, čuli smo samo najbolje o vama. Ima vremena još kad umrem, onda ćemo pričati o tom. A donjogradsku župu je prema odluci đakovačko-osječkog nadbiskupa Đure Hranića napustio i župni vikar Nino Perica, koji je premješten u Sarvaš. Suze su sve rekle, evo, veličanstveno, zaista, hoće, ali oni su posijali sjeme, oni su podigli, naučili, odgajali, ja vjerujem da to treba ostati i samo rasti. Za kraj velečasni Jurić svojim je župljanima poručio da ih voli i da će ih zauvijek nositi u srcu. Mašta i kreativnost dovoljni su da od otpada nastanu neobična stvorenja. Pokazali su to mali polaznici nove ljetne radionice u Muzeju likovnih umjetnosti. Plastične boce postale su tijela, kartonski valčići noge, kuglice od stiropora pretvorene su u glave. Na ljetnom ateljeu u Osječkom muzeju likovnih umjetnosti mladi su kreativci i ovog puta vrijedno stvarali, te se pri tome dobro zabavili. Što izrađuješ? Macu. Kakva će to biti maca? Od kartona i od malih glavica i od nekih čašica. Jesi smislila ime za macu? Ne još. Hoćeš ju ponijeti kući? Da. Mi se ovo jako sviđa i ja ću probati izraditi mačku. Od čega ćeš ju izraditi? Od plastike, kartona i
svašta drugog. A radionica je stvarno kreativna, evo ovo je već treće kolo radionica. Na ovom za sada možemo vidjeti jako puno različitih stilova i jako je zabavno. Što ti izrađuješ danas? Pa danas sam zatak izraditi neku životinju, ali ja bi radije napravio neko imaginarno biće, pa sada pokušam smisliti nekakav zanimljivi dizajn. Osim što su pokazali svoju kreativnost, djeca su naučila i zašto je važno čuvati prirodu, a danas su izrađene skulpture. Sutra ćemo je kaširati, lijepiti i bojati. I ostala nam je još jedna radionica za petak, a to je radionica oslikavanja materijala sa voskom i tekstilom. I završavamo našu priču u petak. Znači od ponedjeljka do petka tema je priroda kao inspiracija kroz različite likovne tehnike. Već sljedeći tjedan kreće posljednji program Urbana ekologija, a radionice će se održavati svaki dan od 9 do 12 sati. Grad na Dravi će od sljedeće sezone ponovno imati dva kuglačka prvoligaša. Uz muški klub Osijek za novu sezonu prve lige pripremaju se i kuglačice Osijeka 97. A oba kluba konačno će imati bolje uvjete te će zaigrati na obnovljenoj stazi na Pampasu. Osijek će od sljedeće godine ponovno imati dva kuglačka prvoligaša. Osim kuglača Osijeka koji su sezonu prve lige završili na četvrtom mjestu, nakon jedne godine izbivanja iz elitnog razreda u prvu ligu vratile su se i kuglačice Osijeka 97. Ekipa je ostala na okupu, a planira se još i pojačati kadar za bolje rezultate i siguran ostanak u prvoj ligi. Želimo se pojačati. U pregovorima smo sa nekim određenim djevojkama. Vidjet ćemo kako će to stojati. Imamo još vremena do onog drugog prelaznog roka. Sve je uglavnom ok. Pripreme su počele prije dva tjedna. Kuglana je u izradi. Svakim danom je sve bolja i bolja. Osječki kuglači i kuglačice tako će nakon 20 godina konačno dobiti novu kuglanu na Pampasu. Ženski klub treba i bolje financijske uvjete jer samo igranje u prvoj ligi je veliki trošak. Najteže i najveći trošak je u stvari putovanje, a mi u prvoj ligi imamo 9 putovanja vanjskih. Od toga su nam 1, 2, 3, 4 izuzetno daleka i velika. Znači dva puta idemo za Rijeku, jedan put idemo za Split, jedan put idemo za Poreč. Znači to nam je u stvari ono što nam je potpora najveća i najpotrebnija. Ono što je ipak najveći problem ovog sporta u Hrvatskoj i općenito je to što nema mladih, a posebice djevojčica koji žele se baviti kuglanjem. To nam je u stvari najveći problem, čak možda i veći nego što su same financije. Otkad djeca su se upoznala sa mobitelima i sa mrežama razno raznim, njih u sportu ima sve manje, a u kuglanju ih nema uopće. Dakle, to nije problem samo u Osijeku, to je problem posvuda. Pomankanje djevojaka koje su željne za tom vrstom, ja ih jednostavno ne vidim. Morat će u osječkom kuglanju pokrenuti kakav projekt animiranja mladih po školama jer drugačijeg rješenja nema. Do tada ostaje nada kako će se i dobrim nastupima i podrškom publike na novoj kuglani na Pampasu već od 15. rujna kada kreće sezona ovaj sport ipak popularizirati kod žena i djevojčica. Promjenjivo, tako bi se moglo opisati današnje vrijeme u Slavoniji i Baranji. Hoće li tako i ostati ili nam se vraćaju sunce i ljetne temperature, otkrit će nam naš prognostičar Kristijan Božarov. Srijeda nam donosi izmjenu oblačnih i kraćih sunčanih razdoblja. Pri tome bi u poslijepodnevnim ili ranim večernjim satima tu i tamo moglo pasti malo kiše ili neki kratki lokalni pljusak. Vjerojatnije se čini na području Srijema i u dolini Save. No, to će biti relativno rijetka pojava, tako da bi većina mjesta ipak tijekom dana trebala proći suho. Puhat će uglavnom slab sjeverozapadni vjetar. Jutarnja temperatura bit će između 15 i 18, a najviša dnevna između 25 i 27 celzijevih stupnjeva. Na osječkom području slično. Izmjena oblaka i sunčanih razdoblja,
postoji mogućnost za koji kratki lokalni pljusak, uglavnom u poslijepodnevnim satima. Vjetar će biti većinom slab sjeverozapadni, a temperatura, kao i u drugim dijelovima Slavonije, od jutrenjih 17, poslijepodne će narasti do 26, možda i 27. U četvrtak slično vrijeme, izmjena oblaka i sunca, bit će većinom suho, rijetko gdje je moguća koja kap kiša, ali mislim da će nam četvrtak proći potpuno bez oborina, tako da evo, bit će to jedan ljepši dan uz više sunca. Ujutro je moguća kratkotrajna magla uz temperaturu između 16 i 20, a najviša dnevna će narasti do 28 ili 29 Celzijevih stupnjeva uz većinom slab vjetar. U petak nastavak djelomično sunčanog, vrlo toplog i sparnog vremena uz uglavnom slab vjetar. Postoji mogućnost opet tu i tamo za kratki pljusak, pa bi nakon suhog četvrtka petak vjerojatno bio opet malo nestabilniji. Jutarnja temperatura malo ispod 20, a najviša dnevna mogla bi narasti do 30 Celzijevih stupnjeva. Što se vikenda tiče, bit će djelomično sunčano i vruće s temperaturom oko 30, ali uz mogućnost za kratki popodnevni pljusak. Bilo je to sve u vijestima. Ostanite uz naš program i u nastavku. Među ostalim pogledajte kulinarske čarolije bake Ane, jer ćete zasigurno dobiti ideje za sutrašnji ručak. A mi smo s vama ponovno sutra u 18 sati i 30 minuta. Želimo vam ugodan ostatak večeri i doviđenja.